Dobar dan, dragi učenici. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika u 6. razred. Tema našeg današnjeg sata je veliko početno slovo u imenima pokrajina, krajeva i naselja. Nakon ove video lekcije moći ćete primjenjivati pravila pisanja velikog početnog slova u imenima pokrajina, krajeva i naselja. Za rad su vam potrebni pribor za pisanje, bilježnica, računalo, tablet ili mobitel. U 5. ste razredu učili pravila pisanja velikog početnog slova u imenima kontinenata, država i naseljenih mjesta. Na zadanom tekstu ponovit ćete pravila o pisanju velikog početnog slova. Vaš je zadatak da u tekstu primijenite ta pravila i napišete ga točno. Tekst glasi: Republika Hrvatska smještena je u Europi. Glavni grad Republike Hrvatske je Zagreb. Hrvatska na sjeveru graniči sa Slovenijom i Mađarskom, na istoku sa Srbijom i Bosnom i Hercegovinom, na jugu s Crnom Gorom, dok na zapadu s Italijom ima morsku granicu. Stanovništvo Hrvatske čine Hrvati, Srbi, Mađari, Česi, Talijani i drugi narodi. Tekst treba izgledati ovako. Početak rečenice započinjali ste velikim početnim slovom. U tekstu imamo ime kontinenta, ime grada, imena država, imena naroda. Svi se članovi pišu velikim početnim slovom, osim veznika i prijedloga. Vjerujem da ste uspješno riješili ovaj zadatak. Nakon kratkog ponavljanja, danas ćete naučiti o pisanju velikog početnog slova u imenima pokrajina, krajeva i naselja. U hrvatskom pravopisu pronaći ćete pravila koja se odnose na navedeno. Stranici možete pristupiti putem poveznice ili QR koda. Što ste uočili? Kako glase pravila? Pravilo je sljedeće. Velikim početnim slovom pišu se jednoriječna imena pokrajina, dijelova grada, ulica i trgova, te prva riječ u višeriječnim imenima. Ostale riječi višeriječnog imena pišu se malim početnim slovom ako nisu vlastito ime. Pogledajmo to na primjeru. Turisti obilaze Liku i Gorski kotar. Lika je jednoriječno ime pokrajine i pišemo velikim početnim slovom, a Gorski kotar je višeriječno ime pokrajine i prva se riječ piše velikim početnim slovom. Drugu riječ, kotar, pišemo malim početnim slovom jer nije vlastito ime. Na sljedećem tekstu oprimjerena su navedena pravila. Na temelju njega prikazat ćemo kako se pišu imena pokrajina, krajeva, ulica, trgova i parkova. Krenimo zajedno na put. Kamo da putujem? Kad odlučiš otputovati u neko mjesto u Hrvatskoj kako bi se opustio, možeš odabrati Osijek u Slavoniji. Pođi od trga Ante Starčevića u Gornjem gradu, nizvodno uz Dravu Europskom avenijom do tvrđe najstarijeg dijela grada. Tamo ćeš na trgu Svetog Trojstva biti okružen prekrasnim građevinama. Nikako ne zaboravi zastati u parku kralja Petra Krešimira IV. I odmoriti se na klupi ispod lipe. U povratku posjeti i ulicu Matije Antuna Relkovića ako želiš odmoriti oči i biti opijen mirisom japanske trešnje. Istražit ćemo prvo pokrajine i krajeve. Kad odlučiš otputovati u neko mjesto u Hrvatskoj kako bi se opustio, možeš odabrati Osijek u Slavoniji. Slavonija je jednoriječno ime pokrajine i piše se velikim početnim slovom kao i Lika, Istra, Podravina, Dalmacija. Sljedeća rečenica glasi: posjeti Krapinu u Hrvatskom Zagorju. Hrvatsko Zagorje je višeriječno ime pokrajine odnosno kraja, te se prva riječ piše velikim početnim slovom, a druga malim jer nije vlastito ime.
kao i u primjerima Gorski kotar, Dalmatinska zagora, Cetinska krajina. No pogledajmo sljedeću rečenicu. Posjeti Krapinu u Zagorju. Zagorje je ustaljeno skraćeno ime pokrajine, odnosno kraja Hrvatskog Zagorja. U ovom je slučaju riječ o jednoriječnom imenu i piše se velikim početnim slovom. Nakon pokrajina i krajeva zaputimo se u dijelove grada. Pođi od trga Ante Starčevića u Gornjem gradu, nizvodno uz Dravu, Europskom avenijom do Tvrđe, najstarijeg dijela grada. Tvrđa je jednoriječno ime dijela grada i piše se velikim početnim slovom kao i Redpala, Trnje, Črnomerec. Gornji grad je višeriječno ime i prva se riječ piše velikim početnim slovom, a druga malim jer nije vlastito ime, kao i u primjerima Donji grad, Industrijska četvrt. Novi Zagreb je ime dijela grada Zagreba. Prva se riječ u ovom višeriječnom imenu piše velikim početnim slovom, ali i druga jer je riječ o vlastitom imenu o gradu Zagrebu. Istražimo malo i ulice. U povratku posjeti i ulicu Matije Antuna Relkovića ako želiš odmoriti oči i biti opijen mirisom japanske trešnje. Ulica Matije Antuna Relkovića službeno je ime ulice. U ovom višeriječnom imenu prva se riječ ulica piše velikim početnim slovom, ali i Matije Antuna Relkovića jer je vlastito ime, kao i u primjeru ulica Augusta Harambašića. U primjerima Školska ulica, Zagrebačka ulica, Europska avenija, prva se riječ piše velikim početnim slovom, a druga malim jer nije vlastito ime. Obratimo pozornost na primjere ulica Kralja Tomislava i ulica Kneza Ljudevita Posavskog. Velikim početnim slovom piše se prva riječ, ali i riječi Tomislava i Ljudevita Posavskog jer su vlastita imena. Uputimo se sada na trgove. Tamo ćeš na trgu Svetog Trojstva biti okružen prekrasnim građevinama. Prva riječ u ovom višeriječnom imenu piše se velikim početnim slovom, ali i Svetog Trojstva jer te dvije riječi zamjenjuju tri božanske osobe, Oca, Sina i Duha Svetoga, koje bismo također pisali velikim početnim slovom. U primjeru Trg bana Josipa Jelačića, osim prve riječi u višeriječnom imenu, koju pišemo velikim početnim slovom, pisali smo također i Josipa Jelačića jer je riječ o vlastitom imenu. U primjeru Trg pape Ivana Pavla II, osim prve riječi u višeriječnom imenu, koju pišemo velikim početnim slovom, vlastito ime Ivana Pavla II također pišemo velikim početnim slovom. Ako je redni broj dio službenog imena, kao što je u ovom slučaju i riječ, tada se i redni broj piše velikim početnim slovom. Možemo se na kraju ovoga puta malo odmoriti u parku. Nikako ne zaboravi zastati u parku kralja Petra Krešimira IV i odmoriti se na klupi ispod lipe. Prvo smo riječ u višeriječnom imenu pisali velikim početnim slovom, to je riječ park, te Petra Krešimira IV jer je vlastito ime. Zrinjevac je jednoriječno ime i piše se velikim početnim slovom, a to vidimo u sljedećoj rečenici. Volim ići u park Zrinjevac. Malim se početnim slovom piše riječ koja pobliže određuje Zrinjevac, a to je park jer nije službeni dio imena. Nakon što smo obišli neke pokrajine, krajeve, dijelove grada, ulice, trgove i parkove, riješit ćete sljedeći zadatak. Pravilno napišite zadane riječi u navedenim rečenicama. Filip živi u Gorskom kotaru. Riječ je o višeriječnom imenu, pokrajine odnosno kraja. Gorskom smo pisali velikim početnim slovom jer je prva riječ, kotaru malim jer nije vlastito ime. Često odlazim u park kralja Držislava i sjedim na klupi.
Riječ je o višeriječnom imenu parka. Prvu smo riječ pisali velikim početnim slovom i riječ Držislava također velikim početnim slovom jer je riječ o vlastitom imenu. Pravilno napišite zadane riječi i u sljedećim rečenicama. Moja se škola nalazi u industrijskoj četvrti. Industrijskoj ste pisali velikim početnim slovom jer je prva riječ višeriječnog imena dijela grada, a četvrti malim jer nije vlastito ime. Livija živi u ulici Kneza Branimira. Prvu ste riječ u ovom višeriječnom imenu ulice pisali velikim početnim slovom, također i riječ Branimira jer je vlastito ime. I posljednja rečenica, želio bih otići na trg Svetog Petra. Prvu ste riječ u ovom višeriječnom imenu trga pisali velikim početnim slovom, kao i riječ Petra jer je vlastito ime. Pravila o pisanju velikog početnog slova u imenima pokrajina, krajeva i naselja vježbat ćete i na sljedećem zadatku. Ispravite pogrešno napisane riječi u sljedećim rečenicama. Tekst treba izgledati ovako. Lota živi u jednom gradiću u Slavoniji, u ulici Augusta Šenoe, a njezin najbolji prijatelj Toma živi u Kolodvorskoj ulici. U ovoj ste rečenici pronašli 3 greške. Slavoniji ste trebali napisati velikim početnim slovom jer je riječ o jednoriječnom imenu. Ulici Augusta Šenoe, ulici također ste trebali napisati velikim početnim slovom jer je prva riječ u višeriječnom imenu. I također isto pravilo vrijedi i za posljednji primjer u ovoj rečenici Kolodvorskoj ulici, Kolodvorskoj također velikim početnim slovom. Prošle su godine njihove obitelji zajedno ljetovale u Splitu. Split je najveći grad u Dalmaciji, drugi po veličini grad u Hrvatskoj. Dalmaciji to je jednoriječno ime pokrajine, odnosno kraja u Hrvatskoj i trebali ste ga napisati velikim početnim slovom. Ispravite pogrešno napisane riječi i u ovim rečenicama. Rečenice trebaju izgledati ovako. Smjestili su se u gradsku četvrt Bačvice. Bačvica je jednoriječno ime dijela grada i piše se velikim početnim slovom. Najviše im se svidjela Marmontova ulica. Marmontova ulica je ime ulice, višeriječno ime i prva se riječ piše velikim početnim slovom. Saznali su da Narodni trg ima još jedno ime, a to je Piazza. Narodni ste trebali napisati velikim početnim slovom jer je prva riječ u imenu. Vrijeme su provodili u parku Emanuela Vidića. Ime parka je Park Emanuela Vidića, to je višeriječno ime i prva se riječ piše velikim početnim slovom. Ponovimo još jednom pravila o pisanju velikog početnog slova. Velikim početnim slovom pišu se jednoriječna imena pokrajina, dijelova grada, ulica i trgova, te prva riječ u višeriječnim imenima. Ostale riječi višeriječnog imena pišu se malim početnim slovom ako nisu vlastito ime. Imate jedan zadatak za domaću zadaću i vježbu. Zamislite da živite u nekom izmišljenom gradu i šaljete prijatelju upute za šetnju tim gradom. U tekstu uputa za šetnju trebate uključiti ime pokrajine, dijela grada, imena 3 ulica, jednog trga i jednog parka. Pripazite na pravila o pisanju velikog početnog slova. Na kraju ove video lekcije razmislite jeste li razumjeli sve o čemu ste danas učili. Jeste li sve aktivnosti uspješno izvodili? Ako niste, ponovno pogledajte ovu video lekciju. Hvala vam na pozornosti i lijep pozdrav!